A kako kada? Nekad je sve ok, a nekad je izvor buke, zagađenja, raznih smradova koji se šire iz Đure Đakovića od raznih acetona, farbi. Ono što je početkom ove godine bilo iznad dozvoljenih vrijednosti bio je sumporovodik, na čije je povišene vrijednosti nedavno Brođane upozorio Eko Integral. Kada su u pitanju nedavno primjećene povećane koncentracije sumporovodika, ponovno su prozvali rafineriju koja ne radi. Mi uopće nemamo uvid u situaciju rafinerije. Ni ministarstvo, niko nije službeno nikad nije javio da rafinerija prestala sa radom. Mi samo formalno znamo da rafinerija ne radi. Brođanin Mario Perković, koji si je nabavio kućni uređaj za mjerenje kakvoće zraka, uvjeren je da glavni uzrok problema ipak leži s ove strane rijeke Save. Ono što je vidljivo je to da kad je jak vjetar i kad kiša pada, da zagađenje padne, a čim stane to odmah se povisi. Tako da je jako mala vjerojatnost da to sve dolazi iz daleka. Veliki problem jesu ložišta i veliki problem je zakonska regulativa koja ne pozna i ne izuzima pojedine gradove, što po meni ne bi trebalo biti tako. Mislim da ako je situacija sad sa gradom Slavonskim Brodom takva kakva je, da bi ministarstvo moglo pronaći rješenje da se grad Slavonski Brod izuzme, znači ili da se poveća to sufinanciranje. Jer ja vjerujem da bi dosta naših sugrađana da imaju 70% sufinanciranje, se sigurno odlučili na promjenu ložišta i na taj način smanjili zagađenje. Ministrica Marija Vučković, boraveći ovih dana u Brodu, najavila je kako bi ulaganja u fotonaponske toplane trebala konkretno riješiti problem onečišćenja zraka. Sigurno je tek kako je otvaranjem teme pitanja kvalitete zraka otvorena još jedna predizborna kampanja i prikupljanje jeftinih političkih poena na zdravlju Brođana. Ovi smradovi mislim da nisu baš poželjni za ljude.